35 godina mu je i reći će za sebe kako je često zaigran kao dijete. Dodaje, pa kako i ne bih bio. Otac je dvoje male djece koje obožava. U poslu je vrhunski i cijenjeni stručnjak, a ljubavi ima još. Jako volim gledati SF. Od malog doba sam volio SF. A volim knjige. U današnje vrijeme baš ne stignem puno čitati, tako da volim audio knjige. Recimo, obavljam neke sitne stvari, idem po gradu, šećem pse i slušam knjige. Tako poslušam između 30 i 50 knjiga godišnje. Svijet oko sebe promatra s optimizmom. Ivan je čovjek koji voli život i grabi od njega maksimalno svakoga dana. Imam 3 psa i zapravo sa njima svaki dan šećem po Maksimiru i to je jedan od rijetkih trenutaka kada uopće vidim vanjski svijet. Ako nisam ovdje sa djecom, sam doma, a onda sa psima izađem van i šećem ih. U zadnje vrijeme mi pomaže moja 2-godišnja kćer koja mi kaže tata mi šetati pse skupo. Kaže kako je s poslom koji radi zapravo odrastao i to zahvaljujući ocu koji je davne 1998. godine iz Japana donio ondašnju tehnologiju za lasersko skidanje dioptrije. Ne krije svoju sreću ni pred nama, ali ni pred pacijentima kad im pomogne. U mom poslu postoje 2 tipa pacijenata. Pacijenti koji imaju želje i koji imaju potrebe. Imate čovjeka koji želi skinuti dioptrije jer ima -3, +3 i njega to smeta u svakodnevnom životu i vi mu to omogućite i on ode i to je nekakva rutina. S druge strane, opet imate ljudi koji imaju nekakve bolesti oka, kojima je rečeno da nikad neće vidjeti ili da nikad neće dobro vidjeti i vi onda sa nekakvom tehnologijom, svojim znanjem i malo kemije i magije postignete da oni dobro vide. To je poseban osjećaj i onda ste jako sretni jer nekome vratite nadu i vratite mu bolji pogled. Ivan je diplomirao na temu utjecaja refraktivne kirurgije na slabovidnost kod odraslih pacijenata. Usavršavanje na području laserske kirurgije oka obavljaju u prestižnim centrima u SAD-u i Njemačkoj. U proteklih 6 godina napravio je brojkom i slovima 10.000 operacija. Na upit u čemu je najvještiji, odgovara. U ovom trenutku bih rekao da sam najvještiji u onome što se zove kirurgija 3. generacije laserom, to je lentikularna kirurgija. Tu sam najvještiji zbog toga što to primarno sad radim u zadnje vrijeme, a uz to sam instruktor za 2 kompanije i učim druge doktore. Do sad sam naučio tu metodu nekakvih 60 ljudi, od Australije do Kanade, tako da sam pokrio, mislim, sve kontinente. Naš je sugovornik fasciniran tehnologijom koja omogućava pacijentima da nakon samo nekoliko minuta dobiju novi, bolji pogled na svijet. Sam zahvat laser radi 30 sekundi, ja radim još 60 sekundi, a u prostoriji dok vas mi nakapamo, legnemo na krevet i sve provedete između 6 i 8 minuta. Kroz godine rada u oftalmologiji naslušao se naš sugovornik bezbroj pitanja o laserskom skidanju dioptrije. Osjetio, ali i gledao strah u očima ljudi. Za sve ima jednostavan odgovor. Kada imate nešto što vam je toliko bitno kao vid, onda se bojite da bez toga ne ostanete, a za vas je ovaj proces potpuno nepoznat, pa je onda strah od nepoznatog najprirodniji osjećaj na svijetu. Ja volim pacijentima reći, naočale i leći su kao štake, bez njih ne možete hodati, bez njih ne možete vidjeti. Ovo je kao operacija umjetnog kuka ili koljena. Uz to, liječnik Gabrić dodaje još nešto. Najbolji primjer zašto se toga ne treba bojati, mi sami doktori koji to radimo smo operirani. Ja sam operiran 2 puta, lijevo oko pred 12 godina, desno oko pred 5 tjedana. Znači, da li bi ja sebe podvrgnuo nečemu da sumnjam da je to dobro ili da mislim da to nije sigurno. Gabrić dodaje kako su liječnici koji se bave oftalmologijom među najčešćim ljudima koji odlaze na lasersko skidanje dioptrije. 99,9% pacijenata operiraju oba oka odjednom, ako se radi o zahvatima skidanja dioptrije. Tako da bilo bi jako čudno operirati jedno oko danas, a drugo za par dana. Kako se vremena mijenjaju i tehnologija napreduje. Nekad je oporavak trajao dosta duže, danas je to sasvim druga priča. Ovdje se govori o suvremenim takozvanim lentikularnim zahvatima. Koji su kroz minijaturni rez od 2,5-3 mm na oku, uđemo unutra, izvadimo vašu dioptriju iz rožnice i vi sutra ujutro, što se mene tiče, možete otići u MMA ring i odraditi sparing sa bilo kime. Liječnik zapravo poručuje da se ovakvim laserom izvodi skidanje dioptrije 3. generacije, to jest napravi se već spominjena lentikularna metoda. Napravimo jedan mjehurić koji izvadimo van i na taj način oko ostane čvrsto, nema narušenog suznog filma i većina ljudi vidi vrlo dobro već sljedeći dan, nema nikakvih ograničenja, nema boli i mogu živjeti potpuno slobodno. Recimo, žene se mogu šminkati, muškarci mogu ići u teretanu, dizati 200 kg u benču, meni je apsolutno svejedno. Drugo jutro nakon operacije slobodni ste kao da niste imali dioptriju. I ono što se mnogi od vas sad pitaju, boli li ovakav zahvat? Odgovor je kratak i jasan. Ne. Sve se radi u lokalnoj kapljučnoj anesteziji. Nema ni boli nakon zahvata, dodaje liječnik. I na kraju? Ako govorimo tko je dobar ili loš kandidat za skidanje dioptrije,
Da vam to netko može reći bez da vas pogleda je vrlo neodgovorno. Morate shvatiti da smo mi liječnici obučeni za određeni posao, imamo određene dijagnostičke uređaje, mi vaše oko sagledamo sa objektivne strane, znači to su snimke, sa subjektivne strane to je vaš dojam. Oftalmolozi koji rade lasersko skidanje dioptrije obrazovali su se za taj posao i ako dvojite o zahvatu o kojemu smo govorili, posavjetujte se s njima.